Više od 70 predavača i rekordan broj predavanja na 4. Hospital Daysima, jedinoj konferenciji usmjerenoj na razvoj zdravstvenog sektora uz pomoć tehnologije. Uvaženi gosti, dame i gospodo, kolegice i kolege, u svoje osobno ime i u ime organizatora Indva grupe želim vas pozdraviti na otvaranju 4. Hospital Days konferencije. The key is a cloud that we can trust, is a cloud that supports privacy and security in ways where health organizations, patients, citizens, health professionals feel compliant and feel that they are respected in the way they use the tools that empower them. Microsoft commitment is about productivity tools, is about a cloud platform, building the intelligent cloud, providing a natural experience with computing and making people more productive. Ovogodišnja konferencija bogatija je sadržajem no ikada. Domaći i inozemni stručnjaci bave se s čak 14 tema. Prvi put predavanja se paralelno odvijaju u više dvorana hipocentra. Domaćin konferencije IN2 i ove je godine okupio vodeće zdravstvene i informatičke stručnjake te one s područja farmacije kako bi se raspravljalo o aktualnim temama s područja zdravstva i razmjenjivala iskustva. Na okruglom stolu u sklopu tematske cjeline Upravljanje bolnicama razgovaralo se o financijskoj održivosti bolnica unutar postojećeg sustava. Dok je Riječka bolnica izdvojena kao pozitivan primjer financijskog poslovanja, sanacijski upravitelj klinike za dječje bolesti istaknuo je dobre strane sustava, ali i naglasio gdje vidi prostor za napredak. Ono što je govorio kolega Vrdoljak, tamo gdje su zapravo najskuplja medicina, a to su KBC-ovi i ovakve specijalne bolnice poput Klaićeve koje su, ajmo uvjetno rečeno, vrh vrhova, one su vrh vrhova i po troškovima, zato što tamo dolaze i najzahtjevniji bolesnici. Takve će bolnice morati dobivati bolje koeficijente i sustav će morati prepoznavati njihove potrebe. Uz domaće, svoja su iskustva podijelili i stručnjaci iz regije. Neke su razlike između Hrvatske i Slovenije jer imamo drukčiju pravnu regulativu, imamo i drukčije, kako da kažem, obračunske jedinice, ali puno je i stičnih točaka, tako da ovakav kongres je uvijek dobro za razmjenu iskustava. Okrugli stol bavio se temom položaj zdravstvenih djelatnika s posebnim naglaskom na sve veći broj odlazaka liječnika u inozemstvo. A najviše zabrinjava podatak da zapravo Hrvatska nema problem sa migracijom liječnika, već sa emigracijom liječnika. Naime, 7 puta više liječnika je pokazalo interes da napusti Hrvatsku, no što ih je pokazalo da dođe u Hrvatskoj, a 10 puta više je liječnika otišlo iz Hrvatske, no što je došlo u Hrvatsku. Mnogo pozornosti prvoga je dana posvećeno e-zdravlju, gdje su predstavljene novosti na projektima e-bolnice, e-naručivanje i pilot projekt e-novorođenče. Isto tako mogla su se čuti iskustva zemalja iz regije, saznati kako je postavljen danski model, te napraviti usporedbu s jednom od najrazvijenijih zemalja u tom segmentu. We started the journey towards e-health 20 years ago, establishing first a health data network so we can exchange data electronically, and later we got to a situation where we have a national electronic health record. We can share all data across the country with patients and clinicians. I think the important role of e-health is that it's a very effective mechanism to change the way we deliver healthcare. And I know from many of the countries I talked to, this is the big problem for the countries because many countries look to demographics where we get much more elderly people. We have lifestyle issues, we have new technology which put more demand on healthcare. Najžustrije se raspravljalo na temu transformacije državne IT infrastrukture. Važno je da se slažemo u najbitnijem, a to je da je potrebno napraviti na državnoj razini centar dijeljenih usluga, a na zdravstvenoj razini središnje tijelo e-zdravlja. To je ono što želimo napraviti. Zašto to želimo napraviti? To je ono u čemu se isto slažemo, da damo bolju uslugu za manje novaca. Sad, ono što je otvoreno, ne bi nazvao da se ne slažemo, nego da su to open issues, to je ono kako to želimo napraviti, a temeljni problem ovog časa je u tome što to nije definirano.
Za vrijeme trajanja konferencije organiziran je i izlagački prostor koji pruža uvid u najnovija dostignuća suvremene tehnologije. Izlagači iz Španjolske, Danske, Njemačke, Rumunjske i Hrvatske predstavili su bolničke, laboratorijske i radiološke informacijske sustave i brojne aplikacije i rješenja za podizanje kvalitete zdravstvene skrbi.